Dobro jutro. Danas radimo file bakalara u bijelom vinu. Za to nam je potrebno file bakalara, brašno, maslac, luk, limun, tučeno vrhnje, kopar i bijelo vino. File bakalara očistili smo od kostiju, narezali smo ga na kockice. Sada ćemo ga pokapati sa malo limuna. Posolimo ga. Malo izmiješamo. I stavimo na stranu. U loncu rastopimo maslac. Dodamo sjeckani luk. I pržimo dok ne omekša. Zatim luk malo posolimo. Dodamo čeličicu dvije brašna. Kratko ga popržimo. Podlijemo bijelim vinom. Malo promiješamo. Dodamo bakalar. Popaprimo bijelim paprom. I kuhamo na laganoj vatri 15 minuta. Pred kraj kuhanja po ukusu začinimo još solju i paprom. Dodamo sjeckani kopar. Tučeno vrhnje. Lagano izmiješamo. Jelo je gotovo. I možemo ga poslužiti. Kao prilog smo poslužili svježe krastavce i kuhani krumpir, a uz njega preporučam čašicu bijeloga vina Riesling. I to je to. Dobar tek!